Da smo iako je zadnji dan ove 2025. godine, bili u mogućnosti organizirati ovu svečanu primopredaju 4 vozila za naš nastavni zavod za hitnu medicinu. Kao što možete vidjeti i po registarskim oznakama, ta vozila su namijenjena za područje grada Poreča, područje grada Pule, područje grada Rovinja i područje grada Umaga. Ukupna vrijednost ovih 4 vozila je nešto manje od 700.000 eura, dakle 688.000, nešto malo više. Ali ono što je bitno zakazati, dakle, da smo od 2021. do danas na ovaj način nabavili ukupno 47 vozila i na taj način doista obnovili vozni park kako za timove hitne medicinske pomoći, tako i vozila saniteta. Cjelokupna ulaganja u ovu opremu su u visini od 7,3 milijuna eura, što je, složit ćete se sa mnom, doista značajan financijski ulog, u što upravo za vozila koja su suvremeno opremljena, jer imamo običaj kazati kako su vozila hitne u principu male ordinacije koje jesu na terenu, znajući da naši djelatnici nastavnog zavoda, i na tome im zahvaljujem i čestitam, spašavaju živote na terenu. S druge strane, vozila saniteta sigurno doprinose i boljoj usluzi pacijentima kojima je potreban prijevoz.